Razmjeri i štete majskih i augustovskih poplava izazvale su nesagledive posljedice, što je zahtijevalo da se sva raspoloživa sredstva kantonalnog štaba civilne zaštite, sredstva za posebne nadoknade od prirodnih i drugih nesreća usmjere u pomoć za hitno djelovanje na terenu. Tako su na sastanku načelnici općina Tuzlanskog kantona upoznati sa finansijskim sredstvima i odlukama o dodjeli jednokratne novčane pomoći općinama i sredstava posebne naknade za hitne intervencije u toku prirodnih nepogode od poplava i klizišta na području Tuzlanskog kantona u maju i augustu 2014. godine u iznosu od 1.300.000 konvertibilnih maraka sredstava civilne zaštite Tuzlanskog kantona, kao i odluke o dodjeli jednokratne novčane pomoći za hitnu sanaciju štete od poplava i klizišta u maju i augustu u iznosu od 1.225.000 konvertibilnih maraka sredstava Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Ova sredstva su prije svega znači namjena za preventivno djelovanje, za hitne intervencije, za provođenje preventivnih mjera zaštite i spašavanja u toku trajanja prirodne nesreće, na zbrinjavanju ljudi i njihove imovine, na sanaciji puteva, lokalnih i drugih puteva koji će omogućiti komunikaciju građanima, za trajno zbrinjavanje ljudi izmješteni iz njihovih kuća i u kompletnom smislu znači djelovanja u smislu stabilizacije i stvaranja normalnih uvjeta za život građana na područjima koja su zahvaćena nesrećom. Ova sredstva, naravno, ako i bude preostalo općinskim načelnicima i općinama i općinskim štabovima u odnosu na potrebe, mogu biti usmjerena i na pomoć i usmjerena za saniranje posljedica nesreća, ali konačna sredstva koja treba da se usmjere za saniranje posljedica treba da proisteknu kada se usvoji konačni izvještaj o procjeni šteta na općinskim vijećima za sve naše općine, za kanton, i kada se budu u tom smislu tražila sredstva i od kantonalnih izvora, i od federalnih izvora, i iz međunarodnih izvora pomoći za saniranje štete. Kada je u pitanju općina Tuzla, za sanaciju klizišta, uređenje terena i otklanjanje posljedica prirodne nesreće do sada je uloženo oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Na račun općine za pomoć pri sanaciji i ublažavanju majske i augustovske prirodne nesreće iz ovih namjenskih sredstava već je uplaćeno oko 530.000 konvertibilnih maraka, koja će se trošiti nakon rebalansa budžeta. Ova sredstva u svakom slučaju su značajna, ona prelaze negdje 500.000 maraka i biće vjerovatno, ona su uključena u rebalans budžeta koji ide sada na sjednicu općinskog vijeća 28. Jer su navedena sredstva legla prije 2 do 3 dana i morali smo ih uključiti na budžetske pozicije kako bi ih nakon usvajanja rebalansa budžeta mogli trošiti. Osim ovih sredstava, općina Tuzla ima i druga sredstva, druge izvore finansiranja, kao što su i sredstva od izgradnje i održavanja javnih skloništa, koja će zajedno biti pozicionirana sa ovim i drugim sredstvima koje smo dobili, trošiće se prema utvrđenim prioritetima. Obzirom da Tuzla ima veliki broj klizišta, sigurno će se uložiti veliki iznos sredstava na sanaciju, jer sanacijom se štite oni objekti koji nisu u cijelosti porušeni, nego su ugroženi jer se nalaze na toj lokaciji, ali se i veliki iznos sredstava zajedno sa ostalim i ovim sredstvima koje smo danas dobili će se utrošiti i za zbrinjavanje naših građana u smislu trajnog zbrinjavanja izgradnjom određenih objekata i davanjem određene pomoći u građevinskom materijalu i novčanim sredstvima za sanacije oštećenih objekata koje se nalaze na sigurnim terenima. Bez obzira koliko su nesagledive štete na terenu, dodijeljena sredstva su od velike pomoći, mišljenja je Nusret Helić, načelnik općine Gračanica. U ovoj općini, prema riječima Helića, 60 stambenih objekata je porušeno, 23 su ugrožena i iseljena, a ono što su uspjeli do sada uraditi je ulaganje u regulaciju vodotoka, jer su oni glavni uzročnici poplava i nastanka šteta. Također ćemo dio sredstava uložiti kao pomoć onima kojima su porušene kuće, već smo obezbijedili placeve, tako da mislim da će s ovom nekom pomoći oni krenuti u obezbeđenje sebi domova, skidajući onaj materijal koji je već kod objekata koji su stradali, i da će im dobro doći. Dosta smo se vrtili u krug, pritisak je na lokalne zajednice, ipak je ovo nešto što nam daje nadu da će ove pomoći biti više i da ćemo krenuti malo operativnije u razrješavanju i krupnih pitanja.
Zaključak sastanka je bio da se što hitnije procijeni šteta na terenu kako bi se pomoć za saniranje posljedica majske i augustovske nesreće mogla tražiti i od međunarodnih organizacija.